Dobar dan svima, ja vas sve najljepše pozdravljam i zahvaljujem se na odazivu. Svi smo svjesni da u ovom trenutku u Hrvatskoj su egzistencijalno najugroženiji umirovljenici. Ovih dana svjedočimo brojnim potezima i pokušajima vlade usmjerenima prema građanima kroz poreznu reformu i nakon prijetnji štrajkom prema nekim državnim službama. Jedini koji su tu potpuno izostavljeni iz svih mjera i svih reformi su umirovljenici. Govorimo ovdje o više od jedne trećine naših građana koji danas žive na rubu ili ispod granice siromaštva. To se posebno, moram ovdje reći, odnosi na umirovljenike sjevera koji su svoj radni staž odradili u radno intenzivnim industrijama kao što su tekstilna, obućarske itd. i koji zbog tih malih plaća koje su imali cijeli svoj radni staž danas imaju i najniže mirovine u Hrvatskoj. Evo, prema nekim posljednjim podacima, u samoj špici, dakle, što se tiče županija, prema najnižim mirovinama, tu je Međimurska županija, od gradova u samoj špici tu je Krapina iz Krapinsko-zagorske županije. Umirovljenici su, samo da to bude potpuno jasno, jedini koji nemaju nikakvi izbor, nikakvu alternativu, nikakvu drugačiju mogućnost. Oni ne mogu promijeniti posao, oni ne mogu otići u države Europske unije, oni ne mogu prijetiti štrajkom, organizirati štrajk itd. I zbog toga, evo, mi ćemo danas predložiti promjenu modela usklađenja mirovine, pa bi zamolila predsjednika stranke reformisti gospodina Čačića da nam izloži model.